predsjedniče Božinović, izvolite. Hvala lijepo. Evo, današnji brojevi, kao što je već konstatirano, ukazuju na vjerojatnost po kojoj bi mogli zaključiti da se varijanta Omikron počela značajnije širiti kod nas u Hrvatskoj. Znanstvena istraživanja kao iskustva zemalja u kojima se to počelo događati ranije upućuju na nekoliko puta veću zaraznost u odnosu na ranije varijante. Čini se da za sad kliničke slike nisu toliko teške kao kod delta varijante, ali to još uvijek treba pratiti i čeka se na čvršću znanstvenu utemeljenu potvrdu. S obzirom na mogućnost da se i onako opterećeni zdravstveni sustav, o čemu je govorio ministar Beroš, naglo nađe pred velikim izazovom, stožer na dnevnoj bazi razmatra mogućnosti uvođenja određenih mjera kojima bi se pokušalo usporiti širenje zaraze u zajednici. I ja bih se nadovezao na sve ono što je do sad rečeno, da sve ovo ne umanjuje ključnu važnost primjene već postojećih mjera, polazeći od jasne činjenice da se ovaj virus širi zrakom, da su nužne maske u zatvorenom prostoru gdje se ljudi miješaju, da je nužna ventilacija, prozračivanje i da je ključno hitno cijepljenje, posebno za one naše sugrađane koji su necijepljeni, ali i docijepljivanje nakon primitka dviju doza. Cijepljenje značajno pomaže, ali nije jedini način za sprječavanje širenja omikronom. Dakle, cijepljenje nije zamjena za maske, nije zamjena za održavanje fizičke distance, nije zamjena za prozračivanje i ventilaciju prostora, nije zamjena ni za one osnovne mjere poput održavanja higijene ruku. Sve te mjere zajedno i stalno i uporno primjenjivati treba kako bi se postiglo što veće jamstvo zaštite od težih oblika bolesti. Hvala vam. Hvala lijepa. Primili smo na znanje ovu informaciju.